I vi koji nas pratite preko interneta, sve vas pozdravljam i želim da ove subote nađemo ohrabrenje kraj Božje riječi. I zato se veselim što ćemo odmah na početku otvoriti Djela apostolska, prvo poglavlje i čitati od 9. do 11. retka. Djela 1 od 9 do 11. Kad to reče, bi uzdignut njima na očigled i oblaka ote njihovim očima. I dok su netrebnice gledali kako on odlazi na nebo, gle, dva čovjeka stadoše kraj njih u bijeloj odjeći i rekoše: Galilejci, što stojite i gledate u nebo? Ovaj Isus koji od vas uznese na nebo, isto će tako doći kao što ste vidjeli da odlazi na nebo. Isus će ponovo doći, to je sigurno, jer je Bog tako obećao. Pitanje koje su učenici postavljali Isusu, a koje i mi isto danas postavljamo, glasi: kada će Isus ponovo doći? Kada smo prvi put bili u okrugu Virovitica, moj suprug i ja, posjećivali smo jedan dom u kojemu je bio jedan dječak od 13 godina, koji se zvao Dragan. Dragan je bio unuk od naše sestre i našeg brata, ali bolovao je od teške bolesti. Imao je tumor na mozgu. Imao je nekoliko operacija. Međutim, Dragan je volio dragoga Isusa. Još kao dječak, kao mali dječak, njegova baka, kao i sve druge bake, govorila je svome Draganu o Isusu. Govorila mu je kako je Isus došao na ovu zemlju kao mala beba, kako je radio, živio na ovoj zemlji i kako je otišao na nebo i opet će doći, ali doći će sa jednim razlogom, da nas uzme k sebi. I Dragan je cijelim svojim srcem zavolio Isusa. I kada mu se desilo to strašna, ta strašna bolest, on nije bio obeshrabren, on je imao nadu. Moj suprug i ja smo ga posjećivali, moj suprug ga je pripremio za krštenje i krstio. On je bio svjestan svoje bolesti. I nekoliko dana prije smrti moj suprug ga je posjetio i tako su razgovarali i na rastanku posle molitve on je rekao: pastore, pozdravite mi moju braću i sestre u crkvi i recite im da budu vjerni Isusu, jer Isus će brzo doći. A kada Isus dođe, ja ću uskrsnuti, ja ću biti zdrav i mlad i ja želim biti sa njima. Kakve divne nade, i on je u toj nadi zaklopio svoje oči. Sigurnost u Isusov povratak daje nam cijela Biblija, Stari i Novi Zavjet. Svi nas naučavaju, cijelo Sveto pismo nas naučava i govori nam da će se Isus vratiti na ovu zemlju. Otišao je na oblaku i vratit će se na oblaku. Kao što su i rekli anđeli, kao što je otišao, tako će se vratiti. Ali kada se bude vraćao drugi put, on će doći u sili i slavi. On neće biti sam, mnoštvo anđela će biti sa njime. Ali on će doći da nas uzme k sebi. Dok je Isus bio na ovoj zemlji, njegovi učenici su ga stalno pitali dan, čas kada će doći. Ali Isus im nije to odgovorio. Isus im je rekao znakove koji će prethoditi njegovom dolasku. I ti znaci u ono vrijeme, ali danas, nam govore da je Isusov dolazak jako blizu. Zato otvorimo Matej 25. poglavlje. U Mateju 25. poglavlju ćemo se malo više zadržati. Čitajmo 5. redak. Matej 24.5. Mnogi će doći u moje ime i govoriti: ja sam Krist,
i mnoge će zavesti. Pojavit će se lažni Mesije. Ljudi dolaze u Isusovo ime, tvrdeći da upravo imaju oni sve odgovore. Kada se danas okrenemo oko sebe i vidimo novine, časopise, unutra su horoskopi i sve drugo okultno. Otvorimo televiziju u kasnim satima, vidjet ćemo, žele nam reći budućnost, žele reći što će nam se dogoditi, kako ćemo proživjeti, da li ćemo imati novaca. Ali Isus je rekao, ne vjerujte, jer će doći da bi prevarili izabrane. U 6. retku čitajmo, a čut ćete za ratove i za glasove o ratovima. Pazite i ne uznemirujte se. Doista treba da se to dogodi, ali to još nije svršetak. U prošlom stoljeću imali smo dva svjetska rata, a mnogi drugi manji ratovi danas bjesne po cijelome svijetu. Svakoga dana na naslovnicama novina nalazimo priče o užasnim stvarima koje se događaju u tim ratovima. Slušamo o ratu u Iraku, Siriji, Ukrajinu, Izraelu, Palestini, Libanonu, Afganistanu i mnogi drugi još manji ratovi koje nisu tako registrirani. Međutim, evanđelist nam kaže u 7. retku, narod će ustati protiv naroda, kraljevstvo protiv kraljevstva. I taj znak odigrava se pred našim očima. Mi to možemo opipati. Nedavno je bilo rat i u našoj zemlji i to smo proživjeli. Nastavak stiha kaže, bit će gladi. Interesantno, u ovom naprednom društvu, u naprednom svijetu postoji glad. Ali ne trebamo se tome čuditi. Jer najveće gladi koje su se dogodile, dogodile su se upravo u prošlom i u ovom stoljeću. Danas svaki treći čovjek odlazi naveče spavati gladan, a svaki drugi ili treći je sretan ako ima jedan obrok dnevno. Međutim, danas 2.200.000 ljudi je na granici siromaštva. I ti ljudi, normalno da su i gladni. Ali zato se ne trebamo zabrinjavati, jer to je znak Isusovog povratka. Nastavak stiha kaže, bit će pomora. Pomora i bolesti. Uprkos velikom napretku medicine u 20. stoljeću, dogodile su se ili harale su najveće epidemije svijetom. Danas, pored znanosti i napretka, medicine bolest se širi. Samo spomenimo neke. Sida. Znanstvenici pokušavaju pronaći lijek protiv side, ali još uvijek nisu pronašli. Zatim kuga, malarija, karcinom. A što da kažemo o eboli koja se vratila? Ta strašna, zarazna, virusna bolest. Dječija paraliza se vratila. Tuberkuloza se vratila. Slušamo posebno zimsko doba gripe. Gripa ptičija, gripa svinjska, gripa ovakva i onakva. Ali mi se ne trebamo bojati. Jednostavno, mi trebamo sa povjerenjem se predati u Božje ruke. Ne znamo još što čeka ljudski rod i ljudsku rasu, ali mi moramo vjerovati Bogu. Nastavak stiha glasci, i potresa po raznim mjestima.
Samo otvorimo svoj radio, televizijo i čućemo, evo sad je bilo skoro novi potres. Sjećamo se onog Lisabonskog potresa o kome smo slušali mnogo, govorilo se da je to strašni potres i bio je strašni. Ali poslije njega dogodili su se isto jako puno razornih potresa. I to se događa i danas. I danas i u budućnosti, dok Isus ne dođe, bit će toga. I to je znak ponovnog Isusovog povratka. U 9. retku piše: tada će vas predati na muke i ubijati, i svi će vas narodi zamrziti zbog imena moga. Jesmo li uopće svjesni koliko je snažan pokret protiv slobode, savjesti i ispovjedanja svoje vjere? Mnogi vjernici danas u nekršćanskim, pa i u kršćanskim zemljama stradaju i pate zbog svoje vjere u Krista. Puno puta smo čuli da nas mnogi ne vole. Zašto? Zato što mi volimo Isusa, što živimo po njegovoj volji. Ali to je znak posljetka vremena. U 12. retku piše: razmahat će se bezakonje i ohladnit će ljubav mnogih. Nestanak ljubavi. Najveća potreba svijeta je danas potreba za ljubavlju. Isus je rekao u Ivanovom evanđelju 13.35. redak: potom će svi znati da ste moji učenici ako budete imali ljubav jedni za druge. Ljubimo li jedan drugoga bez obzira na boju kože, na jezik koji govorimo, na status koji imamo, na obrazovanje koje imamo, na imovinu koju imamo? Da li ljubimo jednako jedan drugoga? A za ljubav nije potrebno mnogo. Potrebno je jedan stisak ruke, jedan osmijeh. Potrebna je jedna ljubaznost, posjet doma, posjet u bolnici, bolesnom bratu ili sestri ili svome prijatelju. Potrebno je da pozovemo svoga susjeda ili susjedu na čaj, posebno ako su osamljeni i bolesni. A posjet starima i nemoćnima. Danas najugroženija populacija su stari i nemoćni. Mnogi stari se osjećaju ostavljeno, osamljeno, bez ljubavi. A što je potrebno da pokažemo jednoj staroj osobi? Da mu pokažemo ljubav tako što ćemo ga posjetiti, što ćemo mu kazati jednu lijepu riječ, donijeti nešto iz trgovine ako je potrebno, pomoći na bilo koji način. Tako ćemo pokazati svoju ljubav prema starima. Zatim, briga za svoje roditelje. Mi smo djeca dok imamo roditelje. Mnogi od nas više nemaju roditelje, ali koji imaju roditelje, trebaju se brinuti za svoje roditelje. Trebaju pokazati svoju ljubav, pažnju, suosjećanje, brigu, svestranu brigu za svoje roditelje. Neko je rekao: podaj cvijeće u tople ruke, a posle, kad umre, neće mu trebati vijenci na grobu. Danas učinimo nešto dobro za svoje roditelje, za svoje stare, za svoga susjeda, za svoga bližnjega, za svoga brata, sestru, za onoga ko je potrebit. Učinimo znak ljubavi i pažnje. Dalje čitamo u Mateju 24. poglavlju od 37. do 39. retka: kao u dane Noine, tako će biti i dolazak Sina čovječijeg. Kao što su u dane one prije potopa jeli i pili, ženili se i udavali do dana kad Noa uđe u korablju,
i ništa nisu ni slutili dok ne dođe potop i sve odnese, tako će biti i dolazak Sina čovječijeg. Ljudi će početi živjeti kao u Noino vrijeme. A kako su ljudi živjeli u Noino vrijeme? Živjeli su nemoralnim, razvratnim životom. Činili su stvari slične onima kojima danas čitamo u novinama, kojima možda vidimo na našim televizijskim ekranima, a i na našim ulicama. Bog je poplavom osudio ondašnji svijet. Zašto? Zato što su činili ružne stvari. Međutim, i danas se događaju te iste ružne stvari. Ali Bog će uništiti sve one koji tako čine sa vatrom. Noa je zaobišao ovaj užasni sud. Zašto? Zato što je vjerovao Bogu i što je poslušao Boga. Svoju vjeru i svoje pouzdanje stavio je u Boga i Boga je poštedio. Danas i mi isto tako trebamo svoju vjeru, svoje pouzdanje staviti na Boga. I kada Isus ponovo dođe, mi ćemo biti sa njime u njegovom kraljevstvu. Dalje čitajmo u 2. Timoteju, 3. poglavlje, od 1. do 5. retka. Ali znaj, u posljednjim danima nastaće teška vremena. Ljudi će postati sebeljupci, srebroljupci, preuzetnici, oholice, hulitelji, roditeljima neposlušni, nezahvalnici, bezbožnici, bešćutnici, neprimiljivi, klevetnici, neobuzdanici, goropadnici, neljubitelji dobra, izdajice, brzopletnici, nadute, ljubitelji užitka više nego ljubitelji Boga. Imaju obličje pobožnosti, ali snage su se njegove odrekli i njih se kloni. Što da kažemo? Nastala su vremena teška. I kada malo bolje čitamo novine, kada gledamo, slušamo dnevnik, slušamo radio i kad gledamo i oko sebe, možemo reći da je upravo to doba nastalo. Danas je doba u kome dominira zlo, u kojem vlada Sotona. Sotona je bog ovoga svijeta. On je gospodar ovoga svijeta. A zašto se bezakonje razmahalo? Zato što ljudi više vole tamu nego svjetlo, rekao je Isus. To čitamo u Ivanovom evanđelju 3.19. A ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlost, jer djela su im bila zla. Upravo to se dogodilo nekada, ali to se događa danas pred našim očima. I zato, moja sestro i brate, budimo budni, proučavajmo Božju riječ, molimo se, tražimo Duha Svetoga da nas ispuni njegovom riječju, da možemo razumjeti, da možemo živjeti onako kako je njemu ugodno. Međutim, najveći znak koji prethodi Kristovom dolasku je, čitamo 14. redak u Mateju 24. I propovjedat će se ovo evanđelje kraljevstva po svemu svijetu za svjedočanstvo svim narodima. I tada će doći svršetak. Danas se evanđelje propovjeda preko televizije, preko radija, preko satelita, preko interneta. Zatim, literaturom se propovjeda evanđelje. Dopisna biblijska škola, zdravstvena biblijska škola. Zatim,
misionari su otišli u one krajeve gdje se nije nikad propovijedala Božja riječ. Oni su tamo došli da bi propovijedali Božju riječ. Zatim tu su zdravstveni radnici koji su desna ruka misionarima, koji im pomažu. E sada, pitajmo se, što mi činimo? Koliko mi možemo učiniti u propovijedanju radosne vijesti? Prvo, živimo životom onakav kakav je dostojan Isusa. Zatim, ako ništa drugo, nekome poklonimo dopisnu biblijsku školu, neku knjigu poklonimo nekom, posudimo. Neki dan sam, u stvari, preključe sam išla tramvajem preko željezničke stanice i gledam naša sestra Slavica tamo na štandu, posuđuje knjige. Kak je to divno, meni je tako bilo toplo oko srca kad sam ju vidjela. Ljudi, masa ljudi prolazi. Neko će doći. Na razne načine se propovijeda Božja riječ. I zato danas mi možemo vidjeti da se i ovaj znak ispunjava pred našim očima. Nekada u dalekim krajevima, tamo u Africi i u drugim zemljama, nije se propovijedala. Nije stiglo do tamo propovijedati se evanđelje. Međutim, i danas se tamo propovijeda. Znači, proročanstvo iz Mateja 24.14 se ispunjava u naše vrijeme. A zašto će Krist doći? Doći će da čovječanstvo primi plaću po svojim djelima. Budući da imamo odgovornost za svoje živote, tada ćemo podnijeti račun kako smo radili, što smo radili. Odgovarat ćemo za svoje misli, svoje namjere, svoja djela. I da li ćemo mi taj račun moći platiti? Da li ćemo moći proći taj ispit? To sve ovisi od nas. Zato danas pogledajmo svoj život i svoj život uskladimo prema njegovoj riječi. Kada Isus dođe, Sotoni će doći kraj. To će biti divan dan. Svakoga dana nadam se Kristovom dolasku i kažem, Gospodine, možda je danas taj dan, pomozi mi, danas mi pomozi da živim po tvojoj volji. Kada Isus ponovo dođe, pravda će biti po cijelome svijetu. Bićemo slobodni od onih stvari koje nas vežu i drže. Bićemo slobodni od nevolja, od strahova kroz koje prolazimo. A što je najvažnije, bićemo slobodni od bolesti, od smrti i od svakoga zla i nevolje. Kada Isus ponovo dođe, naša priroda će se promijeniti. U Otkrivenju 22 čitamo, 22.3. I neće više biti nikakva prokletstva. I prijestolje će Božje janjetovo biti u gradu. I sluge će mu se njegove klanjati. Biće to predivan dan kada Isus dođe. Zašto? Nećemo se više brinuti da li ćemo dobiti plaću, da li će naša mirovina sjesti, da li ćemo imati do kraja mjeseca dovoljno, da li ćemo možda ostati bez posla ili kad ćemo dobiti posao. Sve će naše brige prestati. Krist se vraća i trebamo vjerovati u njemu. Neće više biti ratova. Prorok slikovito ovako opisuje Božje kraljevstvo. Čitamo u Miheju 4.3. Svoje će mačeve prekovati u ralice, a svoja koplja u radne srpove. Narod na narod neće mača dizati, niti će se više za rat vježbati. To će se stvarno dogoditi. Ova zemlja postaće planetom mira, ali samo pod vladavinom Isusa Krista,
koji je sam kralj mira. Drage moje sestre i draga braćo i prijatelji, pripremimo se za taj dan. Taj dan je veoma blizu. I zato nemojmo se iznenaditi i biti iznenađeni kada on dođe, nego budimo spremni kada on dođe. Na kraju poslušajmo jednu pjesmu koja je izdana u našoj prvoj zbirci pjesama ili recitacija, koja kaže: putniče zemaljski, umoran od hoda, pod teretom briga povijene glave, podigni svoj pogled sa dolina suza, Bog tvoj k tebi ide na oblaku slave. Možda ga ne vidiš, jer su suzne oči, od plakanja dugog potamnio vid, ili su brige svijeta izatkale čvrsto nad vidikom duše neprobojni zid, ili si umoran od čekanja dugog, zastao na putu utonuvši u san, te ne čuješ pjesmu kojom svemir javlja dolazak spasenja i vječiti dan. Evo Boga našeg, sa njim cijelo nebo u trijumfu slave u susret nam ide. Evo Boga našeg, podignute ruke, na kojoj se vječno znaci žrtve vide. Nebesa se ore u prostranstvu svome, podrhtava zemlja iz temelja svog. Odjekuju gore u radosnoj pjesmi, spasenje nam ide, dolazi naš Bog. Putniče zemaljski, umoran od hoda, pod teretom briga povijene glave, podigni svoj pogled sa dolina suza, Bog tvoj k tebi ide na oblaku slave. Amen. Imamo pjesmu koju možemo i zajedno pjevati. Pa pjevamo pjesmu broj 407. Dragi i mili naš Oče nebeski, dolazimo pred Tvoje sveto lice da Ti se zahvalimo za obećanje koje si dao nama da ćeš ponovo doći. Molimo Te, pomozi nam da se pripremimo za dolazak Tvoj. Pomozi nam da naš život može svijetliti Tvojim životom. Gospode dragi, puno puta smo, padamo, dižemo se, ali Ti si taj koji nam daješ snagu. I mi želimo čuti kada Ti dođeš: dobro slugo, dobri i vjerni, uđi u radost gospodara svojega. Neka te riječi budu riječi koje ćemo svaki od nas čuti kada Ti ponovo dođeš. Amen. Amen.